Dobro jutro, jeste mi dobro? Evo mi se drma malo video. Ovako, znači danas sam htjela sa vama podijeliti nešto drugo, nešto što mene jako puno veseli. Inače, rekla sam vam, obožavam moje anđele, jako puno imam povjerenja u njihov ishod, u njihove savjete. Znači danas ovdje imam meditacija sa anđelima, to je još jedna knjiga koju jako često koristim. Naročito zato što ona ima i karte unutra. I te karte mi ćemo danas napraviti ovako. Ja ću, s obzirom na jučerašnje pitanje koje su mi postavili, znači za želju za životom i tako, ove meditativne karte nam daju savjet svakodnevni, kako se ponijeti. Znači ja sada ću promiješati karte. Vidite? Promiješat ćemo malo te karte. I onda na pitanje kakav savjet, izvući ću 3 karte da vidimo kakav savjet nam daju anđeli za meditirati ili kako se postaviti u ovoj situaciji. Ok, pa ćemo to zajednički pročitati. Znači, ok, prva karta je poštovanje. Druga karta je neovisnost. I treća karta je aventura. Vidite, znači, prva karta, rispetto, odnosno respekt, olitiga, poštovanje. Ok. Druga karta je neovisnost, indipendenza, vidite. I treća karta je aventura. Vidite, oni nikad ne griješe. Eto. Znači, od ove 3 karte prvo odmah možemo ovako generalno zaključiti nešto. Znači, u prvom redu za pronaći volju za životom trebamo imati poštovanje prema vlastitom životu, respekt prema sebi i prema drugima. Drugo, neovisnost. Znači, veselje u životu nam čini taj osjećaj neovisnosti, odnosno i slobode, neovisnost čak i o problemima ili o poteškoćama koje susrećemo, ali i neovisnost o drugim ljudima. Odnosno, neovisnost generalno predstavlja šta? Slobodu, je li tako? I treće je aventura. Upravo ono što smo jučer rekli, uzest malo život sa ležernošću, sa željom za aventurom, znači sa zabavom, bez strahova, pustiti neka se stvari događaju. Ne može nam aventura, ako je osjećamo u srcu, ona je ta koja nam rađa u nama nove volje, nove poticaje. Znači, to bi bilo prvo. Ja ću sada ovdje pokušati pronaći u knjizi njihovo stvarno značenje. Znači, prva karta, respekt, je broj 42. Znači, odustani od svih načina negativnih koji te zaustavljaju, kao što su odbojnost, hipokrizija, zavidnost, ogovaranje, bit falši, odnosno neistinitost. Odreknite se svega što u sebi krije čekajte, samo sekundu. Calunnia è tutto ciò che nasconde nell'anima che non è assolutamente Dio invece che ja. Znači, odreknite se svega što uništava vašu dušu i odvaja nas od sinhronizacije sa božanstvom i sa svim što volimo. Ne dozvoljavajte svakodnevnim problemima da uništavaju vašu egzistenciju. Respekt je kapacitet da se oprosti i da se otpusti bilo kakva povreda i uvrijeda. Bićeš zaštićen od negativnih ljudi, bićeš zaštićen od svake bolesti. Ovdje kaže da ovu molitvu ponovite barem jedno 20 puta dnevno, odnosno možete, ovdje kaže, recitirajte ga 138 puta da bi vam on dao uspjeh.
Ne morate baš 138 puta, ali možemo se potruditi za barem jedno 20 puta dnevno da u stvari razmišljamo na način, kad ja kažem upravo ovo, respekt je kapacitet naš, odnosno naša mogućnost da oprostimo i otpustimo bilo koju povredu od sebe, osjećajući se zaštićeno od zločestih ljudi i osjećajući se zaštićeno od bilo koje forme bolesti, tuge ili već gubitka. Ok. 27. Indipendenca. Pronađimo i ovo. 27. Ja se ispričavam, malo sam spora jer prvo tražim u knjizi, a drugo prevodim sa talijanskog na hrvatski direktno, tako da nemojte se čuditi što ovdje čujete svega. Znači, sinonim neovisnosti je autonomija i sposobnost da vodimo brigu o samom sebi. Ljubav je ta sloboda. I svaka sloboda, odnosno neovisnost, vodi nas do eleviranih pozicija na spiritualnom nivelu. Znači, upravo to. Od kad je povijest, od kad je svijet, od kad čovječanstvo postoji, mi težimo našoj neovisnosti. I ta neovisnost proizlazi iz slobode izabira u životu. Znači, sama ljubav i riječ ljubav je u stvari sloboda. Prava ljubav je sloboda. I sposobnost da se kroz slobodu uzdižemo na većim nivelima. Znači, to bi bio drugi savjet kako probuditi želju za životom. I aventura, karta broj 6. Aventura je samo jednostavno jedna točka do koje moramo stići. I to što u stvarnosti si želi od života. Znači, aventura je naš put u pravac u kojemu mi želimo ići i točno gdje želimo stići u principu je to što mi želimo od našeg života. Pomaže da se ima uspjeh na profesionalnom i na emotivnom nivelu, a isto tako štiti nas od negativnih vibracija. Daje mir unutrašnji svakome ko u ovom trenutku se osjeća loše. I ona je popraćena sa jednom lijepom muzičkom notom. Znači, svaka aventura je, ovdje bi se reklo, na spiritualnom nivelu muzika za naše uši. Znači, svaka aventura je naša spinta prava put života i put novog buđenja u životu. Budite avanturisti sebi. Bavite se u životu s onim što vas voli. Radite svaki dan 5 minuta nešto što vas veseli. Nemojte sve programirati. Avantura će vam donijeti nepredvidive situacije kojima ćete biti na koje ćete biti veseli, ljuti, bit će vam smiješno i danas sutra kad se okrenete iza sebe uvijek znajte da je život i smisao života u stvari aventura i sposobnost da se ubacimo u bazen pun vode bez da znamo plivati, dok ne naučimo. Eto. Opustite se, veselite se i budite sretni. Dobar dan vam želim.